Poštovani gledatelji, želim vam dobro večer. Gledate emisiju Aktualna Hrvatska iz našeg zagrebačkog studija. Naš večerašnji gost je gospodin Tomislav Ćorić, docent doktor znanosti na Ekonomskom fakultetu u Zagrebu i ujedno predsjednik odbora za financije Hrvatske demokratske zajednice. Ja vam želim dobro večer i dobrodošao u naš studio. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Imamo tri teme koje inače standardno odvojimo kao aktualne teme u našoj emisiji. Prije svega, pošto smo na kraju godine, tema koja sigurno svih nas interesira, koja je vezana za naš standard i za vaš posao, svakako je stanje financija u zemlji i definicija proračuna za 2015. godinu. Kako bi, zapravo po vašem mišljenju, vi ste ekspert po tom pitanju, zapravo kako biste vi definirali ovaj proračun za 2015. godinu koji je prošao u Saboru, koji je izradila Hrvatska vlada? Pa proračun za 2015. nažalost, kao i proračun za 2014. kao i proračun za 2013. donesen je na nerealnim osnovama. Mi smo već godinama svjedoci optimizma bez pokrića vlade Ministarstva financija u kontekstu kreiranja proračunske slike za sljedeću godinu. Evo, ako smijem, s jednim malim primjerom, 2012. godine, znači u proračunu za 2013. vlada je projicirala da će 2013. rast biti 1,8%, 2014. 3%, 2015. 3,5%. U proračunu za 2014. vlada je 2013. godine projicirala rast od 1,3%, u 2015. 2,2%, a 2016. 2,5%. U svim tim proračunskim slikama i projekcijama mi smo iz ne znam kojeg razloga, odnosno vlada, vrlo optimistično je gledala na sliku ekonomije u sljedećoj godini i to je naravno rezultiralo rekordnim podbačajima u proračunskim prihodima, odnosno enormnim proračunskim rashodima i na kraju smo se doveli do jako visokih deficita u proračunu. Slična stvar možda u manjem intenzitetu dogodila se i ove godine. Naime, o čemu se radi? Vlada je za 2015. godinu projicirala stopu ekonomskog rasta od 0,5%. S druge strane, Evropska komisija je par dana prije ili poslije projicirala stopu ekonomskog rasta za Republiku Hrvatsku od 0,2%. Pri čemu moramo imati na umu činjenicu da je u ovoj stopi rasta od 0,5% vlada projicirala značajna sredstva koja će prikupiti, odnosno povući iz Evropske unije, iz evropskih fondova, što s obzirom na trenutnu našu dinamiku privlačenja fondova, ali i kompeticije koje smo u tom sektoru pokazali do sada, nije jednostavno izgledno i nije realno. Tako da u konačnici proračunski deficit koji se planira za sljedeću godinu, koje je Ministarstvo financija planiralo, će vrlo vjerojatno biti nekoliko milijarda kuna veći, kao je ovo na primjer i ove godine i prošle godine i tako dalje. Ono što je zanimljivo iz današnje perspektive je činjenica da početkom 12. mjeseca, odnosno evo u posljednjih nekoliko tjedana smo svjedoci te situacije, ministar financija vodi otvorenu bitku protiv svih ostalih ministara u vladi. Da, to je zapravo u javnosti je priča kao, molim vas, nemojte potrošiti 20 milijuna kuna, ministre. Ne samo to, nego jednostavno smo se doveli u situaciju da znači, dakle, ministar financija na jednoj strani, da čini mi se da je on poprilično, odnosno pokušava biti realan u okolnostima u kojima je. On očito pokušava skresati ovaj proračunski deficit, odnosno dovesti ga na neku granicu koju on sebi zadao. To apsolutno treba pozdraviti, svaku racionalizaciju treba pozdraviti. Međutim, cijela ova slika stvara dojam krajnje nekredibilnosti ponovno vlade, zato što smo se doveli u situaciju da jedan ministar upozorava, opominje, javno kreira, odnosno kreira posebne skupine koje će analizirati rashode po pojedinim ministarstvima, ako se ne varam i do toga je došlo. Mi dakle govorimo o potpunoj heterogenosti stavova u toj vladi. Ili stavu da su neki ministri neozbiljni. Pa se sad ti stvara dojam neozbiljnosti vlade. Naime, ni jedan zaključak koji možemo izvući nije pozitivan. Jer svjetska investicijska, odnosno financijska javnost koja će nam sutra trebati ponuditi ponovno neke kredite, naime u prvom mjesecu sljedeće godine ide nova tranša obveznica, znači ona gleda tu cijelu sliku, gleda makroekonomske pokazatelje koji su vrlo loši, kao što znamo, i u konačnici formira naravno neki očekivani prinos na našu obveznicu.
I u tom kontekstu mi se ponovno nalazimo u vrlo nezavidnoj poziciji. Dakle, proračun za 2015. godinu, ja bih rekao da je nešto realnije kreiran od proračuna u proteklim godinama, vizavi ovog što sam vam naveo, ovih projekcija. Međutim, nažalost, bojim se da, posebice iz perspektive predizborne godine, ova vlada bez reformskog potencijala neće učiniti ništa posebno i ja vjerujem da ćemo na kraju opet bilježiti ekonomski pad. Kako, jer zapravo do vas došla informacija, navodno se govori o tome, da je Evropska komisija ocijenila da će zapravo ovoj vladi, vlada Milanovića, pustiti cijelu iduću godinu da se zadužuje, da bi zapravo vlada koja će doći nakon Milanovića bila vlada koja će Evropska komisija zadati nekakva 3 mjeseca unutar kojih mora stvarno napraviti drastične rezove. Je li to moguće, je li zapravo moguć takav stav? To je jedno pitanje. Drugo pitanje je li moguće u okolnostima male kamate da ova vlada, bar do polovice iduće godine, dok je ta mala, ajmo reći na svjetskom tržištu, mala kamata, iskoristi zapravo taj predah da bi reinvestirala dugove, odnosno da bi na neki način malo ublažila ovu situaciju. Koje instrumente zapravo, po vašem mišljenju, ova vlada može imati u konačnici, ne da bi spasila sebe, nego da bi nas na neki način preokrenula iz trenda daljnjeg propadanja prema nečemu što se zove izlaz iz krize? Dakle, prvo pitanje. Ja uistinu nemam informaciju da bi neko dopustio, odnosno otvorio manevarski prostor za daljnje bezuvjetno zaduživanje. Kao neće vršiti veliki pritisak. Da. Ja navodno, nemam takvu informaciju. Međutim, ukoliko bi se neki takav scenarij dogodio, on je krajnje nekorektan prema budućoj vladi. Prije svega to trebam naglasiti. Dakle, svaka vlada treba se ponašati u duhu dobrog gospodara i ekonomizirati resursima koje stoje na raspolaganju u najboljoj mogućoj namjeri. To što to ova vlada od početka svog mandata ne čini, to je druga stvar. U tom kontekstu, imajući na umu činjenicu da govorimo o relativno niskim, odnosno povijesno niskim kamatnim stopama i na evropskom i na svjetskom tržištu, ono što se može učiniti, odnosno ono što će se učiniti, je vrlo vjerojatno da će se refinancirati dospjele obveze sljedeće godine, onom nekom dinamikom koje one dospijevaju. Ono što se nikako ne bi smjelo učiniti, da se ide u daljnja zaduženja kako bi se eventualno dodvorilo bilo kojoj skupini, što se vrlo često zna dogoditi, čak sad neću davati primjer, ali vrlo često se zna dogoditi u predizbornim godinama, to nije kuriozitet našeg sustava, to je općenito praksa u svijetu. Da, mi smo vječito u predizbornim godinama. Međutim, nažalost, da, naše predizborne godine su vrlo česte, odnosno češće nego što bi to čovjek mogao i pomisliti. Što bi trebalo činiti? Trebalo bi se jednostavno probuditi gospodarstvo. U kojem smislu? U smislu a, privlačenja sredstava iz evropskih fondova. Prije svega moramo imati na umu činjenicu da je tamo u omotnici za Hrvatsku negdje 10,7 milijardi eura. Znači, mi govorimo o sredstvima koja su u sedmogodišnjom razdoblju ravna 20% našeg trenutnog bruto domaćeg proizvoda. To je ogroman novac. Naš apsorpcijski potencijal se do sada pokazao lošim, ma šta god ko govorio u nekom drugom smjeru. Na kraju kraja podaci to i govore. Mi smo rijetki neto platiša u Europsku uniju. To je jedna stvar. Druga stvar, ukoliko smo svjesni činjenice da određeni sustavi ne funkcioniraju, a ne funkcioniraju, poput sustava zdravstva, ali i sustava isto tako javne uprave. Znači, vlada je imala 3 godine da odradi reformske poteze u tim smjerovima, da pokuša ove sustave racionalizirati i učiniti efikasnijim, međutim, to se, nažalost, nije dogodilo. Dakle, sljedeću vladu čeka jako puno posla. To je ono što bi se moglo učiniti. Međutim, što će se učiniti, ja vjerujem, ne puno. Rekli ste, iduću vladu čeka jako puno posla. Što konkretno mislite da bi zapravo trebalo biti osnovne značajke tog posla? To je jedna stvar. I druga stvar, u tom kontekstu, je li zapravo stoji ova činjenica koja dolazi od skupa koji je održan prije neki dan u Zagrebu o financijskom izvješću za Hrvatsku za prošlu godinu, gdje je jedan od sudionika bio i predstavnik za Hrvatsku Svjetske banke, koliko mi se čini, gdje je zapravo rečeno da što se tiče racionalizacije i smanjenja deficita, da je on mogući jedino isključivo ako dođe do kresanja broja radnih mjesta kako na lokalnoj razini što se tiče lokalne uprave, tako i na nivou državne administracije, da to treba provesti odmah uz kresanje plaća. Dakle, je li to zapravo jedan od tih poteza? Očito
To govori Evropska komisija, to govori, sugerira Evropska banka. Da, ja bih svakako ovdje rekao, postoji jedna stara izreka, ako ti trojica kažu da si pijan, onda lezi pa se valja. To je onako nekako, u jednom trenutku čovjek mora biti svjestan sebe, pa i mi našeg sustava, odnosno funkcioniranje našeg sustava. U Hrvatskoj se već godinama govori o tome kako je javni sektor neracionalno raspolaže resursima koji su mu na raspolaganju. Njegovo restrukturiranje, odnosno strukturne reforme koje trebaju se učiniti u javnom sektoru, ne znače nužno otpuštanje ljudi, se razumije. Naime, mi smo prema doing businessu kao jednom od pokazatelja poslovanja u Hrvatskoj, ali i nekim drugim, global competitiveness indeksu i tako dalje, mi smo prema tim indeksima stojimo vrlo loše. U pravilu lošiji od zemalja u regiji, lošiji od većine članica Evropske unije. Postoje potezi, prije svega u kontekstu sređivanja procedura koji bi jako olakšali, odnosno jako bi mogli olakšati poslovanje u Hrvatskoj. To je jedan od momenata na koji svakako treba obratiti pozornost. Dakle, mi moramo stvoriti povoljnu investicijsku klimu koju u ovom trenutku u Hrvatskoj nema. 2013. godina bila je rekordno niska po inozemnim stranim investicijama u Republiku Hrvatsku. Dakle, to je jedan segment stvari. Pitali ste me za zaposlenost u javnom sektoru, ako se ne varam. Dakle, analiza... Ne pitam ja, pita Svjetska banka, Evropska komisija. Da, naravno, svi pitaju. Evropska komisija je bila u ovom slučaju. I najveći dio gospodarstvenika, privatnika u Hrvatskoj to pita. Dakle, stvari idu ovako. Svaka zemlja koja je provela svojevrsno restrukturiranje, bilo da je riječ o Slovačkoj, Sloveniji, nedavno je bila jedna konferencija na kojem su bili njihovi primjeri, u pravilu je posezala za racionalizacijom javnog sektora, odnosno rashodovne strane proračuna. U određenom kontekstu to je bilo moguće u nekim zemljama i smanjenjem broja zaposlenih u javnom sektoru, u nekim drugim smjerovima se išlo u racionalizaciji njihovih rashoda, prije svega sustavnom kontrolom i sustavnim kreiranjem procesa javne nabave rashodovnih strana u pojedinim dijelovima sustava, primjerice zdravstva. Dakle, naše zdravstvo, odnosno zdravstveni sustav je samo po sebi jedan gordijski čvor koji se do sada nikad nije raspleo. On na godišnjoj razini kreira nekoliko milijardi kuna deficita. To nam je jedna od tema koje slijede, neću sad ulaziti duboko u to. Da, međutim, ljudi koji se bave tim sustavom, koji ga analiziraju, na kraju krajeva članovi Odbora za zdravstvo Hrvatske demokratske zajednice, duboko su svjesni problema i činjenice da se taj sustav značajno može racionalizirati i napraviti određene uštede. Dakle, nisu uštede kao takve i smanjenje deficita nije nužno vezano u smanjenje broja zaposlenih. Kad govorimo o jedinicama lokalne samouprave, mi pričamo o 550 jedinica u ovom trenutku, to je jedan jako velik broj za teritorij koji Hrvatska ima. Ono što svakako valja imati na umu je činjenica da određeni dio tih jedinica lokalne samouprave ne zadovoljava osnovne kriterije. Dakle, vi imate jednostavno čitav niz analitičkih alata koji vam omogućuju da analizirate njihovo poslovanje. Naime, nema nikakvog smisla da neka općina postoji ukoliko ona postoji kako bi njezin načelnik, njegova tajnica i vozač primali plaću. Ona mora ponuditi određenu razinu usluge, odnosno javnog dobra, osigurati usluge za lokalno stanovništvo. Ukoliko se to ne događa, onda jednostavno treba vidjeti koja je svrsishodnost postojanja jedne takve lokalne jedinice. Dakle, ono što nam svakako predstoji, analiza cjelokupnog sustava i u okviru te analize određivanje onih ključnih točaka, odnosno momenata koji zahtijevaju smanjenje rashoda, odnosno koji sami po sebi nose moguće smanjenje rashoda. Međutim, sve ovo o čemu sam govorio, svakako treba vezati u jedan kompletan, odnosno cjelovit program ekonomskog oporavka zemlje. Dakle, reforme se ne mogu raditi samo u sustavu administracije, one se ne mogu samo raditi na razini lokalne samouprave. Reforme moraju obuhvatiti sve segmente ekonomije i povećanje, odnosno poboljšanje investicijske klime u Republici Hrvatskoj, s jedne strane, što je vrlo bitno. Naime, nama je privlačenje inozemnih stranih investicija ključni problem. Domaća akumulacija u ovom trenutku, kao i cijena kapitala, nisu na razini koja bi omogućavala nešto značajniji rast. I to treba imati na umu. Dakle, vezivanje uz inozemne partnere,
svi mogući oblici suradnje koji bi omogućili dolazak stranog kapitala i otvaranje novih radnih mjesta. Naime, da završim, cilj sljedeće vlade, barem ga ja takvim vidim, a i gospodin Karamarko je više puta to naglašavao do sada, znači to je borba za svako novo radno mjesto. Povećanje zaposlenosti u Hrvatskoj i dostojan život, odnosno povećanje životnog standarda naših građana je jedino o čemu u ovom trenutku moramo misliti. Sve što je potrebno poduzeti u tom smjeru mora se poduzeti. Poštovani gledatelji, gledate emisiju Aktualna Hrvatska. Mi prelazimo na drugu temu. Druga tema je vezana isto tako za proračunsku stavku, koja zapravo nije proračunska stavka jer ne postoji u proračunu. Naime, radi se o monetizaciji Hrvatskih autocesta, odnosno autoceste Rijeka-Zagreb. Ta stavka, bez obzira što se monetizacija najavljuje od strane vlade i bez obzira što sam ministar, odnosno premijer, govori kako je to vrlo važan posao koji treba napraviti, koji bi nas zapravo trebao na neki način relaksirati i od dugovanja i dugova koji stižu vezano za monetizaciju. S druge strane, imali smo i referendum koji je sproveden protiv monetizacije. Činjenica je da u proračunu, hrvatskom proračunu za 2015. godinu stavka monetizacije ne postoji, dakle nije uvrštena u proračun. Kako je vaše mišljenje o monetizaciji? Je li ona nama zapravo potrebna ili nam nije potrebna? I kako vi gledate na tu stvar, kako će to zapravo završiti? A po pitanju monetizacije, mišljenje Hrvatske demokratske zajednice poklapa se s mišljenjem većine hrvatskih građana. Ako se ne varam, nešto manje od 500.000 građana je svojim potpisima u sklopu inicijative protiv monetizacije autocesta, ne damo naše autoceste, izrazilo svoje mišljenje na ovu temu. Hrvatska demokratska zajednica je protiv ovog procesa zato što je on od samog početka vođen potpuno nekredibilno. To je ono što stalno nekako dolazi do izražaja, ta nekredibilnost u Hrvatskoj. Monetizacija se kao rješenje nametnula bez da su se evaluirala bilo koje druge varijante od refinanciranja postojećih kredita preko eventualno restrukturiranja hrvatskih autocesta ili nekih trećih opcija. I u tom kontekstu hrvatska javnost je de facto dovedena pred gotov čin, pri čemu se na samom kraju dovodimo u situaciju da na ovako visok broj potpisa i traženje referenduma odgovara se time da ukoliko do toga ne dođe, je li da je to pitanje zdrave pameti, ako se ne varam, to je jedan od momenata koji je bio naglašavan, a drugi je sada ovaj najnoviji, da ukoliko ne dođe do monetizacije, onda će doći do poskupljenja cijene goriva. Dakle, i jedan i drugi moment iz moje perspektive su vrlo podcjenjivački prema javnosti. Naši izračuni govore u prilog činjenici da autoceste imaju negativan novčani tok uz ove kreditne linije do 2019. godine. Dakle, nakon toga od 2020. godine mogle bi same refinancirati svoje kredite uz minimalnu prisutnost države. Da kreditna obveza u sklopu kredita za izgradnju autocesta je relativno visoka. Međutim, refinanciranje tih kredita, odnosno vraćanje kredita, je prije svega vezano uz to da li ste ekonomski dovoljno jaki ili niste za jedan takav posao. Da smo reformirali sustav, odnosno da smo išli u ključne reforme, da smo pokrenuli gospodarsku aktivnost, mi uopće nismo o tome u ovom trenutku trebali razgovarati. Znači, dakle, da je vlada pokrenula gospodarstvo, što je bio jedan od preduvjeta našeg normalnog funkcioniranja, onda ni problem autocesta ne bi bio toliko očit. Dakle, mi sada, nakon što 3 godine za redom u mandatu ove vlade imamo negativne stope gospodarskog rasta, doveli smo se u situaciju da kažemo, evo, to je to, mi sad moramo monetizirati autoceste kako bi vratili kredite. To je politika svršenog čina i to, iz moje perspektive, apsolutno nema nikakvog smisla. Na neki način smo zaključili našu drugu temu. Treća tema koju ćemo večeras obraditi svakako je, a malo prije smo u kontekstu teme o proračunu i dotaknuli, je zapravo stanje
s Ministarstvom zdravstva, odnosno sa financijama unutar Ministarstva zdravstva, koje cijelo vrijeme na neki način kao da se pokušava umanjiti ta situacija, te dubioze u javnosti, ili se ne govori o tome, ili na neki način se ne stavlja u fokus. Naime, Ministarstvo zdravstva, odnosno zdravlja, je zapravo ministarstvo koje uzima najveći dio proračuna, dakle najveći dio hrvatskog proračuna se troši na Ministarstvo zdravlja. Činjenica da u ovom trenutku je sam ministar priznao da je 1,2 milijarde kuna dubioza samo u bolničkom sustavu. Kako mislite i kako vidite da će zapravo u budućnosti se moći održavati ovaj sustav zdravlja kojeg imamo? Naime, koliko mi se čini, opet se referiram na ovaj sastanak od neki dan sa Svjetskom bankom, preporučeno je Hrvatskoj da Hrvatska na neki način smanji nivo potrošnje u zdravstvenom sustavu i da se negdje ujednači sa nekakvim evropskim prosjekom. Mi smo tu za par procenata viši od evropskog prosjeka. Znači da se to dovede na nivo evropskog prosjeka, a tu se pogotovo misli na veliki broj, čak 40% osiguranika koji su oslobođeni od participacije. Dakle, da se razmisli o tome koga će se u budućnosti oslobađati od participacije. To je jedan, odnosno dva zaključka, koji zapravo na neki način sugeriraju kako možda riješiti dilemu u zdravstvenom sustavu. Što vi mislite o tome i kako vi zapravo gledate na to? Ovo je zapravo bilo jedno gledanje sa tog sastanka. Kako vi konkretno gledate na to? Da, situacija u zdravstvenom sustavu je teška. Zdravstvo nije najveći deficitarni sustav, to je mirovinski sustav u ovom trenutku u Hrvatskoj, je samo kratka ispravka. Uh-huh. Međutim, da, te dubioze traju već godinama i one nisu tajna. One su na kraju krajeva i posljedica činjenice da se reformi zdravstvenog sustava do sada nije nikad ozbiljnije pristupilo. I tom smo svjedoci i dan danas. Master plan bolnica, kako ga zove, pokušaj nekog reformskog zahvata, nažalost, neslavno je propao. Tako da smo u situaciji da se ta agonija i dalje nastavlja. Preporuke o smanjenju prava, ako sam dobro shvatio, u okviru zdravstvenog sustava su preporuke koje idu u smanjenju deficita države. Dakle, Europska komisija, Međunarodni monetarni fond, svi naši vanjski partneri uvijek imaju ideju kako stabilizirati javne financije i na taj način osnažiti poziciju države. To stabiliziranje javnih financija se uvijek gleda kroz smanjenje određenih proračunskih stavki. U tom kontekstu, tehnički je to uvijek zgodna ideja. Međutim, mi moramo imati na umu činjenicu da je u Republici Hrvatskoj u ovom trenutku negdje oko 320 tisuća nezaposlenih ljudi. Mi imamo 1.200.000 umirovljenika. Mi imamo 320 tisuća ljudi s blokiranih računima. I u kontekstu ovih triju brojki, ovakav jedan zahvat je vrlo diskutabilan. Odnosno, danas je nemoguć, da kažemo to i tako. Naravno da se zdravstveni sustav, odnosno njegovo financiranje, s vremenom treba mijenjati. Kako? Prije svega u smjeru povećanja odgovornosti i jedne i druge strane. Dakle, zdravstveni sustav se i u ovom trenutku može osloboditi dijela tereta ovog deficita, prije svega racionalnijom potrošnjom u okviru samog sustava, bez da se umanjuju prava. Znači, provođenje postupaka, javne nabave itd. itd. To je jedan moment. Drugi moment, u zdravstvenom sustavu se, barem prema mišljenju stručnjaka koji se time bave, konačno treba utvrditi cijena zdravstvenih usluga. Tek temeljem utvrđivanja te cijene zdravstvenih usluga mi možemo znati koliko je realno zdravstvenom sustavu potrebno novca na godišnjoj razini. Znači, to je preduvjet. Novac prati pacijenta, tako se zove taj koncept. Treća stvar, znači, u jednom trenutku mi moramo se dovesti u situaciju da je pacijent svjestan činjenice koliko ta usluga košta. Naime, vi imate danas podatke iz pojedinih zagrebačkih bolnica gdje imamo do 20-30% nepodignutih nalaza na mjesečnoj razini. Znači, mi govorimo o enormnim troškovima koji na kraju ispadaju potpuno nepotrebni. Jer ukoliko vam nije potreban vaš nalaz liječničkog pregleda, očito da na taj pregled niste trebali nić. Za to je potrebna reforma zdravstvenog sustava. Za to je potrebna reforma zdravstvenog gdje sustava. Gdje se zapravo skreće jedan dio pacijenata i jedan dio opterećenja s bolničkog sustava na primarnu zaštitu, tako, što je evo, upravo, stara priča. Upravo ste mi pogodili ono što sam htio reći. Dakle, ja nisam stručnjak za zdravstveni sustav i to apsolutno moram naglasiti. Međutim, logika nalaže da se ostvari poveća opseg
djelokruga primarne zdravstvene zaštite, kako bi se na ovaj gornji nivo, koji je u pravilu puno skuplji, kako bi se on rasteretio, kako bi se umanjili troškovi bolnice. Da, to stoji, to je zapravo jedna od sugestija koja je bila u ovom pravcu. Znači, mi znamo put, samo je potrebno, naravno, i politička volja, i kompetencije, i odgovornost, naravno, da se taj put, takav kakvim smo govorili, provede. Financijski gledano, kakvog efekta ima izlazak HZZO-a od 1.1.2015. iz portfelja Ministarstva zdravlja? Moram priznati. Je li to ima kakvog efekta? Moram priznati da ja egzaktno ne vidim nikakav efekt, osim činjenice da će sada Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje samostalno upravljati određenim dijelom novca. To je izazvalo, ako se ne varam, značajnu polemiku i pomutnju među ministrima. Na taj način je Ministarstvo financija, pod kojim je HZZO do sada bio, taj novac je bio na zajedničkom računu, smanjen je manevarski prostor, eventualne kalkulacije s tim novcem, odnosno njegovog korištenja pa vraćanja nazad HZZO i tako dalje, tako dalje. Međutim, neki poseban učinak ovo izdvajanje na stanje i zdravstvene usluge i općenito troškove sustava njegovog financiranja neće imati. On će i dalje ovakav nepromijenjen proizvoditi minuse, odnosno deficite, koje će ponovno iz proračuna namirivati država. Eto ga, ja vam se zahvaljujem, prošlo je zaista brzo ovo vrijeme, ovih naših pola sata, želim vam se najbolje i za Božićne blagdane i za Novu godinu i naravno puno uspjeha u poslovanju i obavljanju svojih dužnosti u 2015. godini. Hvala vam na čestitkama, sve najbolje vama i vašim gledateljima. Hvala lijepo, gledali ste još jedno izdanje Aktualne Hrvatske, poštovani gledatelji, gledajte nas idućeg tjedna, do tada lijep pozdrav, do gledanja i ostanite uz program Televizije Jadra.